Glasa Hrvatske. Poštovani slušatelji, srdačan pozdrav iz studija Glasa Hrvatske u još jednom izdanju emisije Gost Glasa Hrvatske. Srdačno vas pozdravljaju tonski snimatelj Tomislav Šamec, glazbena urednica Iva Matić i ja sam urednik i voditelj emisije Antonio Pavić. Naš današnji gost, sugovornik, jest profesor povijesti sa Sveučilišta u Mostaru, dr. Ivica Lučić. Tema razgovora i same emisije su Hrvati u Bosni i Hercegovini i njihova politička, povijesna, geografska, gospodarska, kulturološka i općenito egzistencijalna situacija. Jedan od povoda za ovu temu bio je i nedavni službeni posjet aktualnog hrvatskog predsjednika dr. Ive Josipovića Bosni i Hercegovini. Pozivam vas, cijenjeni slušatelji, ostanite u našem društvu i uživajte u programu Glasa Hrvatske. Svaki dan se zaljubim u tebe kao prvi put. Ti si dunja što usta skupi u poljubac za sretan put. Kad se sama probudim, u dlanu vidim dalek put. Kako da se promijenim uzalud. Dunje i kolač na tebe kad se zmrači. Dunje i kolač mirišu, mirišu. Dunje i kolač na tebe kad se zmrači. Dunje i kolač mirišu, mirišu, mirišu. Ljepša nego ikada, daleka kao mliječni put. Nikad ne reci nikada, bježiš uzalud. Nema to u knjigama, to je stari običaj. Pobjeći pred brigama, to je dobar osjećaj. Dunje i kolač na tebe kad se zmrači. Dunje i kolač mirišu, mirišu. Dunje i kolač na tebe kad se zmrači. Dunje i kolač mirišu, mirišu, mirišu. Poštovani slušatelji, kao što smo i najavili u generalnoj najavi naše današnje emisije, naš današnji gost u emisiji Gost Glasa Hrvatske je dr. Ivica Lučić, naš povjesničar sa Instituta za povijest u Zagrebu, inače docent na predavač, dakle na Sveučilištu u Mostaru, područje interesa povijest Bosne i Hercegovine, odnosno hrvatska povijest i samim tim, dakle, Hrvati u Bosni i Hercegovini. Evo, upravo ovih dana imali smo aktualnu priču oko, dakle, posjeta našeg predsjednika gospodina Ive Josipovića Bosni i Hercegovini, gdje on, dakle, ostavio u njihovom parlamentu jednu izjavu široj javnosti u kojoj je spominjao to razdoblje Domovinskog rata i svega onoga što se događalo ovdje u 90-ima. Spomenuo je i zločine koji su se događali u to vrijeme. Naravno, u kontekstu toga mi smo odlučili danas napraviti jednu temu, to je bio samo povod, dakle, jednu priču u širem kontekstu o Hrvatima u Bosni i Hercegovini i cijelom ovom, dakle, spletu tih okolnosti događaja koji su obilježili posljednjih, recimo, 20 godina, a i više, evo, kao što ćemo i čuti, sigurno da pozadina svega toga počinje još davno prije, možda čak i u vrijeme Drugog svjetskog rata ili prije, odnosno od samih početaka priče o Bosni i Hercegovini kao samostalnoj državi. Gospodine Vučić, Hrvati u BiH danas, što su Hrvati u Bosni i Hercegovini? Hrvati u Bosni i Hercegovini su Hrvati, kao i Hrvati u Hrvatskoj, znači nacionalna jedna nacija nastala u samoj toj fazi nastajanja nacija, znači fazi modernizacije. I upravo tu su neki početci nesporazuma ili početci svega ovoga o čemu mi danas govorimo. Znači, već dolaskom Austro-Ugarske je formiran imamo formirane u Bosni i Hercegovini 3 naroda, 3 ono što se danas zove etničko narodnose skupine, koje su nastale na različitim konfesijama, na različitim vjerama. Znači imamo pravoslavne, katolike i muslimane. U tom vremenu modernizacije oni se transformiraju u nacije, njihov identitet. Znači taj vjerski se transformira i narodnosni u nacionalni, tako da imamo onda Hrvate i Srbe. S tim da zbog tradicije muslimana, zbog jednog posebnog viđenja identiteta,
oni se odmah ne definiraju u nacionalnom smislu, znači ne određuju se, nego eventualno vremenom kasnije jedan dio njih se izjašnjava Hrvatima, drugi dio Srbima. Međutim, oni čitavo vrijeme pokazuju jednu i posebnost, a to je taj njihov, znači, islamski identitet. On je, kao i drugim islamskim zemljama, on je apsolutan, znači on ne dopušta podjelu identiteta, on je, znači, predmodern i nije se moglo biti nešto drugo uz musliman. Musliman je bilo, znači, on je obuhvaćao sve sfere života, dok se moglo još uvijek biti, znači, i katolik, ali i Hrvat i tako dalje. Već odatle, znači, još i ranije, ali tada postaju i te političke podjele. Ranije smo imali, znači, kao cijelo vrijeme vjerske podjele, sad imamo i političke podjele. One traju cijelo vrijeme. Znači, kad je postojao taj Bosanski sabor, odnosno Bosansko-hercegovački sabor 1910. onda imamo unutra stranke. Imamo hrvatske, imamo srpske, imamo muslimansku stranku. Znači, s tim da muslimani i Srbi imaju jednu stranku, Hrvati naravno dvije. Nakon Drugog svjetskog rata Bosna i Hercegovina je, dakle, postala socijalistička republika kao i sve ostale republike u tadašnjoj, dakle, SFRJ Jugoslaviji. Već tada se, dakle, govori o posebnosti tog cijelog područja. Kako su se tada definirali, dakle, ti identiteti? Znači, identiteti su za vrijeme, najprije možda da se malo osvrnemo na Kraljevinu Jugoslaviju, kad već se formira jedna jaka muslimanska stranka, odnosno Jugoslavenska muslimanska organizacija, koja je čitavo vrijeme, znači, okupljala taj muslimanski dio stanovništva. Jedan mali, vrlo mali broj se vezao i uz hrvatski i uz srpski dio, međutim već negdje tamo koncem 30. godina su oni već kompaktno u političkom smislu bili kao, pripadali su toj Jugoslavenskoj muslimanskoj organizaciji i glasali su za nju. Tijekom Drugog svjetskog rata imamo, znači, Bosna i Hercegovina je pripala, odnosno bila je u nezavisnoj državi Hrvatskoj, međutim paralelno se održavala i ove antifašistička vijeća, znači Zavnoh i Zavnobih. Na tom zemaljskom antifašističkom vijeću Narodne Bosne i Hercegovine, Zavnobihu, poznata je ta rezolucija Zavnobiha koja definira Bosnu i Hercegovinu kao državu koja nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego je i srpska, i hrvatska, i muslimanska. To je ono što je sad odredilo tu, znači, poziciju i Hrvata i ostalih u Bosni i Hercegovini, ali i Bosni i Hercegovine uopće. Međutim, to je bila rezolucija. Rezolucije imaju taj jedan svečarski karakter, one su, mogu biti plemenite, znači, po svojoj definiciji, ali život je išao u jednom drugom pravcu. Praktično muslimani, iako je, znači, su bili spomenuti u toj rezoluciji, nisu bili priznati od te komunističke vlasti 1945. godine, a Hrvati, kojima je na neki način garantirana ravnopravnost, u svemu tome nisu bili ravnopravni. I to je vrlo jednostavno vidjeti. Dakle, muslimani nakon 1945. kao nacija nisu ni postojali. Očekivalo se da će veliki dio muslimana postati Srbi po nacionalnosti, jer je većina te komunističke elite iz muslimanskog, znači, reda se tako izjašnjavala. Odavde Hume pa ostalih izjašnjavali se kao Srbi i onda je bilo za očekivati da će i narod poći za njima. I to je onda bilo, tako da je ovaj Rodoljub Čolaković, Đuro Pucar, oni koji su kreirali, znači, taj Zavnobih, oni su jednostavno govorili da, ili ne znam, Moša Pijade, kako treba muslimanima prepustiti da se u jednom dužem vremenu, znači, mirno opredijele. Očekivalo se naravno da će se opredijeliti, da će stati na stranu onih koji su bili dominantni, koji su osjećali pobjednicima u Bosni i Hercegovini. Što se dogodilo 90-ih? 90-te su značajno promijenile, dakle, stvari na ovim prostorima. To je prije svega, mi ga zovemo u Hrvatskoj Domovinski rat. BiH je, recimo to tako, zadnja ušla u taj sukob. Znamo ona događanja, dakle, u Sarajevu 90-ih smo imali prilike gledati to na televiziji, dakle, taj prvi pucanj, prva žrtva civilna i tako dalje. Što se dogodilo sa Bosnom i Hercegovinom 90-ih, odnosno kako su se dalje razvijale stvari? Mislim da se tu moramo malo vratiti unazad, jer nema 90-ih bez 80-ih, 70-ih. Neki ljudi, po mom mišljenju, potpuno krivo, znači, prave jedan radikalni rez 90-ih, pa se nešto 90-ih dogodilo što nije bilo 80-ih. Moramo se vratiti na one 40-te najprije, znači, dolaskom te vlasti u Bosni i Hercegovini, i tu moramo vrlo jasnu razliku praviti između Republike Hrvatske, odnosno tada Narodne Republike Hrvatske, i Narodne Republike Bosne i Hercegovine. Ovo je ipak bila nacionalna država hrvatskog naroda i ostali, kako je bilo ustavom definirano, a u Bosni i Hercegovini nakon Drugog svjetskog rata u nekim predjelima, pogotovo tamo gdje su Hrvati bili većinski, je vladao teror, znači teror nove vlasti. Tako da vi imate razdoblje od 45. pa do 66. posebno u Bosni i Hercegovini, to je razdoblje terora. Recimo u zapadnom dijelu Hercegovine, koji je dominantno bio hrvatski, je vladao teror OZNE, UDBE, kasnije te komunističke politike, koja je na taj dio stanovništva gledala kao Francuzi svojevremeno na